Nisi pravi Minecraft igrač ako ne znaš ove mobove. Iron level. Zombi. Sljedeći. Skeleton. Još jedan. Creeper. Ovo je bilo dosta lako, ali ako si sve pogodio, lajkaj video. Idemo na gold level. Witch. Sljedeći. Enderman. Posljednji. Blaze. Ovo je bilo već malo teže. Šeraj video s nekim tko stvarno igra puno Minecrafta. Idemo na diamond level. Evoker. Predzadnji. Guardian. Posljednji. Pillager. Ovo zadnje je bilo stvarno teško, ali ako si stvarno uspio sve pogoditi, pretplati se na ovaj kanal.